U Prijedoru su uručena odlikovanja porodicama 31 borca Vojske Republike Srpske stradalog u odbrambeno-otadžbinskom ratu, koje je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik posthumno odlikovao medaljom Zasluga za narod. Odlikovani su borci iz područja Prijedora, Kozarske Dubice, Oštre Luke, Novog Grada i Kostajnice. Bol za ocem Mladenom, koji je kao borac Vojske Republike Srpske stradao na Ozranskom ratištu, ne jenjava ni nakon 25 godina, svjedoči Miroslav Čudić iz Novog Grada. Odlikovanje koje je primio u očevo ime mnogo mu znači. Ja sam ponosan na ovo priznanje, ponosan sam na svog oca koji je dao život za ovu državu. U Prijedorskoj regiji do sada je posthumno odlikovano 110 poginulih boraca, dok će u narednom periodu medaljom Zasluga za narod biti odlikovano i preostalih 60. Dodjela posmrtnih odlikovanja je izuzetno važna za porodice poginulih boraca. Nije to više ni materijalna korist, nego jednostavno uvažavanje tih ljudi i uvažavanje njihovih života koji su dali za stvaranje Republike Srpske. Porodicama poginulih boraca odlikovanja je uručio izaslanik predsjednika Republike Srpske Siniša Karan, koji je poručio da se na ovaj način odaje pošta borcima koji su u temelje naše države ugradili ono najvrijednije, svoje živote. Želimo i da sve nas, danas njihove potomke, također posjetimo da je naša obaveza danas da stvaramo bolju, jaču, čvršću, mirnu i stabilniju Republiku Srpsku, i to će biti naš adekvatan odgovor i dug njima koji su dali živote za nju. Mi koji smo ostali živi moramo stalno da vodimo računa i da se trudimo da porodicama poginulih boraca omogućimo normalan život. Predsjednik Republike Srpske u posljednjih nekoliko godina posthumno je odlikovao oko 1400 boraca Vojske Republike Srpske stradalih u odbrambeno-otadžbinskom ratu.